Svetlava ni jedno malo selo u srcu Šokadije. To je selo Trnjani, u kojoj su đaci brbljavi. Škola skriva vesela lica, od kojih će svatko postati zvijezdica. Zato nije važno, mala ili velika škola, s kojom sudjeluje nada se mora. Elje se čuje i naš glas, sve do mora, mi smo Trnjani, područna škola. Uz novo računalo doći ćemo do znanja. I naša će lica biti nasmijana. Dragi HEP, mali genijalci su u Trnjanima. Ne zaboravi nas. Bok!